Iako su tijekom operacije Gusar, hrvatske postrojbe u samo 5 dana oslobodile široko područje Maslenice i Zadarskog zaleđa, time nije došlo i do prestanka borbi. Naprotiv, upravo nakon službenog završetka operacije, počeli su najteže borbe koje su potrajale više od 1 mjesec. Velika se pobjeda hrvatskih snaga lako mogla pretvoriti u veliki poraz. U snažnom protuudaru srpske strane, koji je počeo jenjavati tek 1. ožujka 1993. sudjelovali su brojne i elitne postrojbe i iznimno velik broj dobrovoljaca iz Bosne i Hercegovine, Srbije te inozemstva. U operaciji Čelik uz elitne jedinice iz Knina, Tezban i Korduna sudjelovalo je više od 4000 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja, Kosovsko-Topličkog odreda, Tigrova Željka Ražnatovića Arkana, Vukova Svučijaka, Četnika Jove Ostojića i Siniše Martića Štita, te grupe iz Niša kao i ruski, bugarski, makedonski, rumunjski, grčki i ukrajinski plaćenici. Njihov je protuudar bio takvog intenziteta da je predstavljao prevelik zalogaj za većinu domobranskih postrojbi, kao i za već odavno premorenu 4. gardijsku brigadu. Žestoki napadi na Novigrad i Kašić, ključna mjesta u obrani i samog Zadra, odbijeni su tek kada su helikopterskim desantom iz drugih dijelova Hrvatske prebačeni dijelovi 2. i 3. gardijske brigade. Borbe između prilično izjednačenih protivnika bili su silovite uz jaku uporabu raketno-topničkog oružja te kombiniranih oklopno-pješačkih napada. O njihovoj žestini svjedoči i nekoliko izravnih srazova tenkova, a nije bilo niti jedne profesionalne postrojbe hrvatske vojske koja se tada borila u zaleđu Zadra, a da se nije vratila bez gubitaka. Uz 4. gardijsku, najveće su žrtve podnijeli pripadnici 3. bojne, 3. gardijske brigade, Kobre i Slavonskog Broda, koji su u Kašiću 1. veljače kamionom upali u zasjedu, u kojih je 17 poginulo, a tijekom noći u protunapadu još 8. U obrani Novigrada ključnu su pak ulogu odigrali pripadnici taktičke grupe 2. gardijske brigade, okupljene oko 1. bojne Crnih Mambi. Iako je glavni srpski protuudar slomljen, snažni protunapadi nastavili su se sve do svibnja 1993.